Na trećoj dodjeli nagrada za elektroničku glazbu Ambasador u Zagrebačkom kulturno-umjetničkom centru Travno pred oko 275 umjetnika uručena su priznanja publike i struke u 25 kategorija. Projekt je rođen kako bi odao priznanje najboljima, ali i poticao nove projekte, programe i izvođače. Sve. Meni osobno, znači, pošto si dio scene i živiš scenu, i uvijek si dio scene, znam, DJ, fotograf, streama ili tako, dok tako nešto osobno meni je stvarno nešto najljepše što mogu ikad u životu dobiti. Jer volim scenu i to je to. Ambasador je više od nagrade jer je predprogram zamišljen kao platforma na kojoj se okuplja čitava domaća i regionalna glazbena industrija, sklapajući kontakte i ostvarujući suradnje kao suvremeni networking isprepleten s ciljevima projekta. Okupiti, povezati, ujediniti. Ambasador, prvo da kažem da mi je drago da postoji. Jer smatram da je hrvatska scena, elektronička scena dosta jaka i ima jako puno dobrih umjetnika koji imaju šta da kažu. Prva kategorija nam je Open Air Festival godine. A nagrada ide Sonos Festival za čas. Hvala vam puno, hvala svima koji su birali online, koji su dali glas. Mislim, hvala puno isto ambasadoru, timu i pogotovo Goranu, čovjek koji gura cenu i kad nije eksistirala cena, koji uporno ostaje gura, svaka ti čast. I najbolji hrvatski klub. Prvo mjesto ide, ne ide u Zagreb, već ide u Rijeku. Crkva! Crkva je klub koji sam napravio zajedno sa svojim prijateljima skroz od srca. Za clubbing, za glazbu, za umjetnike. I ovo je u biti najbolja nagrada koju sam ikad dobio u životu. Hvala vam puno. Najbolji album plesne, suvremene, elektroničke glazbe. Čestitke nominiranima, a Puse će dobiti... Jan Kinčel i Regis Katie. Evo, dobili smo, da ne mogu vjerovati iskreno, za album godine i za live act godine, pa puno mi to znači, puno smo radili i na albumu i na live actu i zbilja lijepo dobiti priznanje. Mislim da jedno je struke, jedno je publike. Nisam siguran, uglavnom, ovo je zaista jedno lijepo priznanje, žao mi da Regi nije sa mnom tu, ali ono, baš lijepo je to i hvala. Srećena dodjela otvorena je drum and bass video spotom Lava VIP Filipa Motovunskog, nakon čega su uručene nagrade u tri čina. Ambasador je između činova predstavio najbolje od domaće live elektronike. Spektakularno su nastupali band ABOP, zatim Matea iz Education TV-a i plesači Zagrebačkog plesnog centra. Dok su dodjelu nagrada nastupom uživo zatvorili neobična kombinacija Andreja Ljekaj i pjevačica Dijala. Remix godine. Andreja Ljekaj, remix Trake. Jedna velika čast mi je dobiti ovu nagradu, pogotovo zato jer je baš ovaj projekt jedan meni dražih na kojima sam radio i hvala svima na podršci. Hrvatska etiketa godine. I pobjednici su... PDV Records. Ovo čaj znam šta znači nam jako puno, pošto je baš za label. Do sada smo dobijali nekakve nagrade za festival i tako. To Outlet Festival čini mi se lani za Edusplash organizacijsku platformu, to jest edukacijsku platformu. Međutim, PDV Records, pogotovo na, među ovim etiketama koje su striktno elektronske, elektroničke, ovo je jako velika motivacija i na kraju jako veliki kompliment. Tako da zahvaljujem još jednom. Najbolji novi festival. Nagradu dobiva Lastovo u zvijezdama. Ovo nam stvarno puno znači jer je puno emocija bilo otkano ovaj mali projekt. Dakle, prvo što nismo znali da li će se naš festival uopće uspjeti, desiti i uspjeti.
Tako da, ono, uopće o ovome nećemo nismo razmišljali, tako da nam znači zbilja sve. Ono, zbilja nam je ono jedna velika, velika pohvala za tak jedan početak našeg truda i rada. Kolektiv godine. Pobjednik je Red Cat Šibenik. Što reći, kolektiv godine, preko 50 događanja smo odradili u manje od godinu dana, tako da nastojali smo biti što više raznoliki i smatram da smo obogatili dakle, klubsku scenu, ali i sam kulturni sadržaj grada Šibenika. DJ godine. I prvo mjesto u kategoriji DJ-a godine dobio je, to je nagradu za prvo mjesto, je dobio Jaka. Šta da kažem, konkurencija je bila jaka, iskreno nisam očekivao prvo mjesto, ali ovo mi puno znači i motivacija mi je za rad dalje i eto sve vas pozdravljam. Hvala publici na glasovima, hvala svima koji me prate i samo jako dalje. Ambasador je posljednjih 12 mjeseci sudjelovao na različitim kulturno-umjetničkim projektima, a ispunjen je i internacionalni cilj gdje se lokalna scena po prvi puta ujedinjena predstavila i na međunarodnoj glazbenoj konferenciji Paris Electronic Week. Budući da cijela regionalna scena treba raditi na povezivanju, koje je temeljno načelo ovog projekta Ambasadora, tako i u trećem izdanju Ambasador uveo i tri regionalne kategorije, čime želi ojačati zajednicu i kulturnu razmjenu glazbenika. Regionalni festival godine. A dobitnik ovogodišnjeg Ambasadora je Love Fest Vrnjačka Banja. Dobroveče svima. Velika je čast osvojiti nagradu u ovakvoj konkurenciji, a još veća čast biti večeras u Zagrebu ovdje sa svima vama. Najbolji klub u regiji. K4 Ljubljana. Super nam je ova nagrada sad ono za malo motivacije jer smo stabilizirali klub, radimo 30. godinu. Pa nadam se da ćemo raditi više projekta na ovim prostorima koji će nas povezivati. Regionalni DJ godine. Nagradu dobiva After Affair. Što se tiče same nagrade, ogromno priznanje i vjetar u leđa, tako da hvala svima. Izuzetno smo ponosni da je ova inicijativa izrasla u projekt podržan od strane najviših državnih, kulturnih i glazbenih institucija, osnažujući elektroničku glazbu kao punopravni segment kulturološkog obilja Hrvatske.